i za Hrvatsku. U srijedu su parlamentarni izbori. Kao što ste vidjeli, Milanović nam je priuštio da izgubimo najmanje 300 milijuna eura za naš BDP, jer je odredio taj tradicionalni hrvatski dan za izbore, to je srijeda, gdje smo svi spremni, gdje su ljudi oduševljeni da ne rade škole, da oni koji su imali preglede u bolnicama ih moraju odgađati i da ne govorim što sve to logistički znači za oni koji moraju organizirati ove izbore. No, ni ta diverzija, kad je riječ o datumu, a ni ovo flagrantno kršenje Ustava i rušenje temeljnih načela ustavnog poretka od njega i od onih koji ga podupiru, neće ništa promijeniti. Naime, obilazim Hrvatsku već tjednima i moram reći da evo u usporedbi ovih troje izbora koji sam imao čast voditi kao predsjednik HDZ-a 2016. 2020. ali baš u svakom kraju Hrvatske, od glavnog grada Zagreba pa do jučer Vukovara, Osijeka, Virovitice, Koprivnice, malo prije Zadra, danas Šibenika i večeras popodne Dubrovnika i Splita, pa gore preko Pule, Rijeke, Istre, Karlovca, Siska, Gospića, Varaždina, Čakovca. Nema kraja Hrvatske gdje nisam vidio mobiliziraniji, angažiraniji, agilniji i za pobjedu spremniji HDZ.